sati koji je ponajprije bio odigran izglasavanjem izmjena zakona o zaštiti kućanstva od zaraznih bolesti i COVID potvrdama. Vidjeli smo da je bilo pokušaj razgovora s nekim saborskim zastupnicima jutros. Jeste li vi evo bili u doticaju ili smo to ručili šta? Ovaj prosvjed je posljedica onoga što sam uvodno govorio. Ne samo ovaj prosvjed, nego svi ostali prosvjedi koji su se događali, posljedice su toga što ljudi naprosto ne razumiju što se događa. Ovi su prosvjedi posljedica toga što su ljudi u strahu, što je vlada dopustila da ljudi više vjeruju fake newsu nego onim institucijama koje bi trebale tu biti radi zaštite života i zdravlja građana. Kolega PIXSELL već neko vrijeme ima inicijativu na razini Europske unije, ali i Hrvatske, koja se odnosi upravo na borbu protiv fake newsa. A sad vi meni recite, zar je normalno da takvu inicijativu provodi jedan zastupnik u Europskom parlamentu, a ne jedna država, koja bi trebala građanima biti u stanju objasniti zbog čega je bitno za njih, za njima bližnje, da se cijepe, da zaštite svoje zdravlje, a onda drugim zaštitnim mjerama koje, evo recimo u ovoj prostoriji, svi mi primjenjujemo, drugim zaštitnim mjerama osigurati da se ne zaštitimo niti mi, niti vi. Jer to je borba protiv zaraznih bolesti. Borba protiv zaraznih bolesti je borba s jedne strane za život svakog pojedinca, ali s druge strane i za zaštitu javnog zdravstvenog sustava, zdravlja svih u državi. A da bi takva borba mogla biti provedena, država koja vodi borbu protiv pandemije mora biti odgovorna, mora biti konzistentna, mora biti jasna, ne smije proglašavati pobjedu tri puta nad pandemijom. Naprosto ne smije. To je neodgovorno, to je neozbiljno i to je rezultiralo time da si mnogi, a pričam s ljudima kao što vjerovatno pričate i vi, da ljudi dođu i kažu, pa čekaj, ovaj tri puta proglasio pobjedu nad pandemijom, a sad me tjera da se cijepim. Ovi kažu, sve je u redu, imali smo odličnu turističku sezonu, evo kako smo uspješni, a onda mi zabranjuju da ulazim u općinu, na sud, u poštu i tako dalje. Ta nekonzistentna politika je dovela s jedne strane do velikog broja zaraženih i mrtvih, a s druge strane do ovakvih otpora. Ljude treba educirati, sa ljudima treba raditi i biti strpljiv. HDZ i Andrej Plenković to nisu, na to nisu spremni. A ovaj drugi dio pitanja, ne, nisam imao priliku jutros razgovarati sa prosvjednicima, tako da vam ne mogu konkretni, osim ovog što svi čujemo, reći koji su njihovi zahtjevi, ali poprilično je jasno.